Most je ovo tražio prije 7 godina. Prije 6 godina napravio se akcijski plan u Ministarstvu uprave koje je tada vodio Most, za što je Europska unija odobrila 880 milijuna kuna u tom trenutku. Mi smo tada tražili i da budu iste plaće za ista radna mjesta, tražili smo da i ponudili rješenje da se stimulira rad, da se destimulira nerad i još više od toga. Na kraju, to je HDZ spremio u ladicu i to je u ladici 6 godina. Sada kada su prisiljeni, i tada smo zbog toga izgubili gotovo 100 milijuna eura, jer ništa nisu napravili. Sada kada su prisiljeni promijeniti zakon, jer im o tome ovisi 700 milijuna eura novih iz europskih fondova, sada će navrat na nos mijenjati zakon, zašto im se već stručnjaci iz radnih skupina žale da je realno gotovo nemoguće napraviti kvalitetan zakon u tako kratkome roku. Niti imamo nacrt zakona, uvid u nacrt zakona, niti imamo uvid u analitičke podloge, niti je javno objavljeno analitička podloga Svjetske banke zbog koje kreće uopće izrada i na temelju koje kreće izrada ovoga nacrta zakona. Ali će se na kraju to napraviti doslovno namjerno, s ustaljenom praksom. Mi ćemo vas dovesti pred zid, u cajtnot, vi nećete imati vremena kada oni ćemo raspravljati i moći ćete birati između zakona kako god da loše bude napravljen i toga da izgubimo 700 milijuna eura. To je politika vlade. Ja se slažem s tim, mi smo to govorili ima 7 godina, jednaka plaća za jednaka mjesta. Stimulirati rad, destimulirati nerad. Ali u to uključiti apsolutno sve, i ministarstva, i agencije, i županijsku i lokalnu razinu. A ne da nekaj službenik na lokalnoj razini ima veću plaću od službenika u ministarstvu, što imate danas slučaj. I naravno da u svemu tome postoji gradacija, ovisno o složenosti poslova, ovisno o potrebama tržišta, jer imamo dijelove sustava koje nam se urušavaju jer nemaju dovoljno kvalitetnih ljudi, dok imamo drugih dijelove sustava gdje imamo i viška ljudi. Sve to treba uzeti u obzir. Samo trebate voditi računa o tome da oni trenutno nacrt zakona kriju kao zmija noge i da namjerno odugovlače sa svim analitičkim podlogama pa i samim nacrtom zakona, ne davajući nam transparentno na uvid uopće informacije da bi o njemu javnost i Sabor mogli raspraviti.